Suzan, kako je na Crnom otoku? Gdje su nestale tvoje polusestre? Pletu li košare od svojih kosa ili pišu duge eseje i polemike pune žuči i misli o tome kako je stvarnosna proza jeziva? Gdje je dijete, djevojčica, zvijezda na otoku u kojem masline rastu pored mora i psi ugibaju u šikarama punim soli? Gdje su sad jutra plastična kao kanistri i kuće u kojima je plijesan pojela ostatke hrane, svu travu i sjećanja? U zimskim noćima brodovi ne plove, luke se zatvaraju, a pjevači silaze s plesnog podija. Nigdje više nema plesača, niti jutra u kojima starci nakon doručka gledaju u zvijezde i karte i proriču tvoju i moju sudbinu. Kuda odlaze ptice i žene tuđih vjera? Gdje ih sakrivaju kada se srca ugase? Cvijet leti po vodi, u gradu ili bilo gdje. I što ćemo ovog ljeta? Nakon svih tih pustinja i gradića u kojima nema niti vode, samo livade koje prelaze u more na mjestu koje je jednom tvoj otac označio kao početak svijeta.